Znači san, za sad tek počinjemo shvaćati zašto je spavanje bitno, no ne znamo točno zašto mi spavamo, ali ipak znamo da je spavanje neophodno. Naime, spavanje je stanje relativnog mirovanja organizma u kojem imamo smanjene opće aktivnosti i metabolizma u organizmu. Isto tako, to je razdoblje u kojem mi ne reagiramo na nikakve izvanjske podražaje, skeletni mišići su opušteni i isto tako imamo depresiju pulsa i disanja. U odraslih ljudi općenito otprilike treba 7 do 8 sati sna, dok kod adolescenata koji se još razvijaju potrebno je 10 sati sna. San isto tako kao i produkcija hormona, metabolizam i promjena u tjelesnoj temperaturi regulirani su sa cirkadijalnim ritmom. To je unutrašnji sat u tijelu koji je zapravo signal koji odašilje suprahijazmatska jezgra koja se nalazi u prednjem dijelu hipotalamusa. Naime, on je ugođen na nešto malo više od 24 sata i isto tako na njega utiču različiti čimbenici, a bitno nam je za spavanje upravo taj utjecaj ciklusa svjetlo ili mrak. Bilo koji poremećaj u tom cirkadijalnom ritmu koji su nastali kao posljedica nespavanja izazivaju jedne od danas izuzetno prevalentnih bolesti, a to je pretilost, dijabetes, kardiovaskularne bolesti i isto tako su smanjene kognitivne funkcije. Znači, sigurno već znate da spavanje, odnosno nespavanje, ne može imati nikakav pozitivni učinak na mozak. Zašto uopće dolazi do oštećenja u određenim područjima u mozgu zbog nespavanja? Razlog je nakupljanje otpadnih proizvoda u mozgu. Znači, tijekom našeg budnog stanja, naše stanice aktivno iskorištavaju različite izvore energije kako bi onda zapravo dolazi do stvaranja slobodnih kisikovih radikala i drugih tvari štetnih koje se nakupljaju u mozgu i u drugim dijelovima tijela. Jedan od bitnijih je adenozin. On je zapravo inhibitorni neurotransmiter koji u mozgu ima ulogu kočenja procesa koji su vezani za budnost. Adenozin i druge tvari koje se nakupljaju u mozgu imaju zapravo taj štetni učinak i izazivaju posljedice koje ću kasnije spomenuti. Do problema dolazi zapravo kada izostane uklanjanje tih produkata i zapravo to onda preopterećuje mozak, a izostanak uklanjanje zapravo se događa zato što mi ne spavamo. Uglavnom, u našem organizmu postoji jedan glimfatički sustav koji je posebno aktivan noću i on zapravo je zaslužen za uklanjanje tih nusprodukata metabolizma štetnih. On koristi cerebrospinalnu tekućinu kao jedno od sredstava koje služi za ispiranje tih otpadnih produkata između stanica. Isto tako, nedavno je otkriven limfatički sustav u tijelu. Naime, on osim što ima ulogu donošenja imunoloških stanica u mozak, ima i ulogu također čišćenja tvari iz mozga štetnih. Što se tiče kognitivne funkcije koje su najčešće pogođene sa nespavanjem su zapravo psihomotorna i kognitivna brzina, isto tako zahvaćene su i budna izvršna pažnja, isto tako radna memorija i neke više kognitivne funkcije. Iako se smatra da zapravo nespavanjem isto tako i rezultat nastanka osjećaja poput razdražljivosti, anksioznosti i depresije, još uvijek ne postoji poveznica, odnosno nije dokazano da se ti osjećaji, da li će doći do tih osjećaja ako mi pojedinca stavimo u okolinu koja je njemu ugodna i predvidiva, koja već zna koji su vanjski podražaji koji mogu na njega utjecati. Jedan od bitnih fenomena koji isto nastaje tijekom nespavanja je to mikrospavanje. Naime, mikrospavanje je izuzetno opasno zato što je to jedno stanje u kojem imamo iznenadni izostanak stanja svijesti i praktički to znači da ono zapravo može trajati od 1 sekunde do 3 sekunde, a čak i 30 sekundi
I to, ovisno o radnji koju čovjek radi, može biti izuzetno opasno. Recimo, to je stanje u kojem uopće nema reagiranja na vanjske podražaje. Pa recimo da neka osoba vozi i jednostavno odjednom ostane bez svijesti, može doći do prometne nesreće. Što se tiče tog slabljenja kognitivnih funkcija, ti deficiti kognitivni se nakupljaju i mogu dovesti čak i do ozbiljnih stanja, a da osoba uopće nije svjesna da dođe do te razine. Uglavnom, nespavanje isto utiče i na različite regije u mozgu. Dolazi promjena u regijama mozga, najčešće su zahvaćene ta frontalna i područja frontalne parietalne kontrole, isto tako područje talamusa i sekundarne slušne obrade. Što se tiče, još je bitno i napomenuti da postoje individualne razlike u stupnju kognitivne ranjivosti na gubitak na smanjeno spavanje, i to je najčešće posljedica razlike u prefrontalnom i parietalnom korteksu. Isto tako postoji i osnova u genima, što znači ti geni koji, među pojedincima postoji razlika u genima koji su zaslužni za homeostazu spavanja i cirkadijalni ritam, i ovisnosti o njihovoj osjetljivosti na nespavanje imamo razlike između pojedinaca. Kao što već možemo, svi ste već jednom u životu sigurno niste spavali, pa kada ste se uglavnom tokom dana pokušavali skoncentrirati, nikako nije išlo. Znači, tijekom izostanka sna smanjena je pozornost, i to najčešće kod jednostavnih zadataka, i isto tako je povećana distrakcija. Kada se radi multitasking, na primjer jedan ili dva zadatka odjednom, izvedba jednog ili dva zadatka najčešće će biti narušena. Do toga dolazi zato što imamo ograničene kognitivne resurse, i uglavnom zbog oni se raspodjeljuju na obavljanje ta dva zadatka, a kada i najčešće je tu interferencija između raspodjele kognitivnih sposobnosti, i najčešće, kao što sam već rekla, jedan ili oba, izvedba jednog ili oba može biti narušena. Što se tiče memorije, smanjeno je i vizualno i kratkotrajno pamćenje, i također je ograničen njegov kapacitet. Zatim imamo emocionalnu obradu. Što se tiče emocionalne obrade, imamo visoku učestalost abnormalnosti spavanja koja je povezana sa poremećajima ponašanja, raspoloženja. Uglavnom, što znači da postoji poveznica između spavanja i emocionalne obrade. Najčešće ljudi koji su, isto tako jedna zanimljivost da kada smo dovoljno ispavani, naše odluke koje donosimo su najčešće vođene emocionalno, a kada smo neispavani, ta emocionalno dovođenje odluka je smanjeno. Utjecaj smanjenog spavanja na imunološki sustav. Naime, u normalnim uvjetima imamo tokom dana povećanu razinu diferenciranih stanica, koje su recimo natural killer stanice i citotoksični T limfociti. Ta visoka razina tih stanica zapravo omogućava brzo i adekvatno reagiranje našeg imunološkog sustava na različite strane antigene. Nasuprot tome imamo tijekom spavanja povećanu razinu naivnih T limfocita i centralnih memorijskih T limfocita. Oni su zaslužni zapravo za spori adaptivni imunološki odgovor tijekom spavanja. Tijekom sporovalnog spavanja, to je zapravo spavanje koje je prevalentno u razdobljima rane noći, tada ono potiče izlučivanje različitih medijatora koji su zaslužni za rast, diferenciraciju, proliferaciju i obnovu naših stanica u tijelu. Ti hormoni su recimo hormon rasta, prolaktin i melatonin, dok protuupalno djelovanje kortizola i katekolamina na najnižim razinama se nalaze, znači u tim ranim fazama noći. Što se tiče tog ranog spavanja, za njega je karakteristično isto tako da potiče proizvodnju, odnosno interakciju između antigen prezentirajućih stanica i T limfocita, prije oko čega dolazi do povećane proizvodnje, specifično interleukina 12. On potiče pokretanje imunološkog odgovora TH1, a on je zatim bitan za imunološko dugotrajno pamćenje.
Uglavnom što znači zapravo naš imunološki sustav tijekom noći se intenzivno radi i on nas brani od različitih, odnosno oštećenja koje su se desile tokom dana. Što se dalje možemo reći da zapravo dugotrajno smanjenje sna, što je jedno stanje kroničnog stresa za naš organizam, izaziva trajnu nespecifičnu proizvodnju proupalnih citokina i to onda zapravo imitira i kroničnu upalu niskog stupnja i također može dovesti do imunodeficijencija, što znači da trebamo spavati ako hoćemo biti zdravi. To i postoji teorija da kada smo bolesni da trebamo više spavati kako bi naš imunološki sustav zapravo mogao bolje raditi i oduprijeti se toj bolesti. Isto tako imamo tijekom spavanja povećanu koncentraciju C reaktivnog proteina koji je zapravo biomarker te upale, što onda i što onda možemo reći da je zapravo pokazatelj ove kronične upale niskog stupnja. Što se tiče metaboličkih i endokrinih posljedica lišenja sna, znači u današnjem svijetu imamo sve veću prevalenciju i dijabetesa i debljine i povećane tjelesne mase. Naime, to nije posljedica samo pogrešne prehrane i smanjene kretnje, već i zapravo san ima jako veliki utjecaj na nastanak tih metaboličkih poremećaja. Tri hormona koja su bitna tijekom noći su uključena u nastanak dijabetesa, odnosno njihov poremećaj lučenja izaziva dijabetes. Što se tiče, znači to su melatonin, hormon rasta i kortizol. Tijekom noći, sama noć je poticaj za sekreciju melatonina koji je bitan za započinjanje sna. Isto tako on djeluje kao i stimulator imunološkog sustava i on je naš jedan jako snažni antioksidan u tijelu. Osim njega, tijekom noći se povećano luči i hormon rasta. Hormon rasta u odraslih osoba tijekom noći znači bitan je i za regeneraciju tijela. Oni zajednički koče lučenje kortizola. Njegov lučenje tokom dana se mijenja. To je hormon koji je bitan za održavanje naše budnosti i on povećava koncentraciju glukoze u krvi. Naime, njegovo lučenje na početku dana najveće, tokom dana se smanjuje i onda navečer imamo najnižu razinu. Na početku dana lučenje je povećano kako bi se nas pripremilo, kako bi ta glukoza nas pripremila na novi dan i na nove pobjede. Tijekom dana se sve više smanjuje kako bi mi mogli na kraju smiriti organizam kako bi smirili organizam i mogli spavati. Što se tiče deprivacije sna, zapravo tijekom deprivacije sna imamo smanjeni utjecaj hormona rasta i melatonina koji koče lučenje kortizola, pa se povećava njegova razina tijekom noći. On podiže razinu glukoze i izaziva isto tako, osim što povećava razinu glukoze i smanjuje osjetljivost stanica na inzulin, pa dolazi do inzulinske rezistencije, što onda rezultira nastankom dijabetesa. I s druge strane, kortizol isto utječe na lučenje nekih hormona, to su hormoni štitnjače, hormon rasta, spolnih hormona. Naime, njegovo povećano lučenje inhibira ove hormone i osim dijabetesa, znači izaziva i multihormonalni poremećaj. Metabolizmu možemo općenito reći, kao što sam već prije spomenula, da je osim što ima pozitivnih strana što nama stvara, odnosno nama omogućuje da hranu pretvorimo u oblik koji naše stanice mogu iskorištavati. Tijekom metabolizma se stvaraju povećana količina slobodnih kisikovih radikala. Tijekom sna možemo reći da tijekom sporovalnog sna naš metabolizam se izuzetno smanjuje i to onda na neki način omogućuje našem organizmu da se riješi tih štetnih tvari koje su se nakupile tokom dana zato što je metabolizam usporen. Onda će doći će do povećanog utjecaja različitih antioksidansa u tijelu i oni će moći prevagnuti i zapravo uništiti te slobodne radikale u tijelu i to nas zapravo priprema za novi dan i za nove metaboličke novi metabolički stres zapravo. Kod deprivacije sna zapravo možemo reći da kod njega dolazi do povećanog nakupljanja tih slobodnih radikala zato što tijekom noći nemamo tu obnovu, odnosno nemamo to djelovanje antioksidansa toliko dugo da bi moglo čistiti sve slobodne radikale u tijelu,
pa dolazi tako i do povećanja oštećenja stanica u mozgu. To, na primjer, na dugoročno može izazvati prijevremenu demenciju. Još mogu spomenuti i utjecaj nedostatka sna na apetit i debljanje. Centar za apetit se nalazi u arkuatnoj jezgri hipotalamusa. On je zapravo reguliran sa dva periferna hormona, to su leptin i grelin. Ti hormoni djeluju suprotno, znači leptin je hormon koji zapravo suzbija apetit i njega izlučuje masno tkivo, a grelin se otpušta iz želuca kao poticaj posta i on potiče zapravo osjećaj gladi. Tijekom noći i koncentracija i grelina i leptina raste, no koncentracija leptina raste više od grelina zato što i leptin ima poticaj, odnosno stimulaciju, njegovo lučenje stimulira i melatonin, dok grelin njegova se koncentracija povećava, ali ne toliko, zato što leptin isto tako ima inhibitorni učinak na grelin, što znači leptin koji sprječava apetit potiskuje grelin koji potiče apetit, što znači na neki način on nam omogućuje da mi cijelu noć spavamo bez da se budimo i idemo jest. Još možemo reći, znači, upravo taj nedostatak sna će smanjiti razinu leptina u tijelu i doći će do povećane razine grelina, time dolazi do porasta apetita. Isto tako, osobe koje ne spavaju dovoljno imaju sklonost hrani sa visokim udjelom ugljikohidrata i isto tako imaju povećanu žudnju za slanom hranom. I također možemo reći da se favorizira unos koji je hrane koji je vođen emocionalnim ili psihološkim potrebama, a ne kalorijskom potrebom tijela. Hvala na pažnji.